Hvala. Sljedeća replika, kolegica Karolina Vidović Krišto. Gospodine Turudiću, vi glumite finoću i glumite pravosuđe. Od vašeg i djelovanja ostalih moćnih struktura iz Hrvatske je pobjeglo pola milijuna građana. Nama Europski parlament na temelju tog, takvog rada, atestira godišnje 10 milijardi eura koji nestaju u korupciji. I sad vi govorite o zakonima, kako vi imate odluke koje nisu obojene i tako dalje. Vaše postupanje i vašeg pravosuđa prema običnom čovjeku je rigorozno. Nema veze li to 80-o, 90-o godišnjak, onkološki pacijent, rigorozno se iživljavate na običnom čovjeku, ali kada su u pitanju moćnici, onda nastupa drugi način djelovanja. A to vidimo u vašoj nedavnoj odluci da ste unatoč pravomoćnoj presudi odlučili da majka predsjednika zagrebačkog HDZ-a, eto, ne treba u zatvor. Što bi bilo da je obična građanka? Bi li takva odluka bila? Iz iskustva hrvatskih građana, naravno da ne. Ili kada vi kažete za jednog ključnog čovjeka u procesu, u slučaju zagrebačkih korupcionaških afera Slobodana Ljubičića, da je on bolestan i da zbog toga ne može sudjelovati u procesu, a čovjek se navaža po cijeloj Hrvatskoj, sudjeluje i kandidira se na izborima. Molim vas, komentirajte mi ova dva slučaja. Hvala vam. Dakle, Slobodana Ljubića nikad nisam sudio, ni u nijednom predmetu ga nisam sreo, i ovo što vi konfabulirate, to nije istina. Što se tiče ovog pitanja u odnosu na ovu ženu od 78 godina, pa postupljeno po izvanrednom pravnom lijeku, znate, presuda pravomoćna se može, radilo se o nepravoj obnovi kaznenog postupka. Donijeli smo odluku negdje u ljetu, ne znam točno, 2023. godine. Ta je osoba, postupak je započeo 2011. godine. Prvostupanska presuda je donesena 2015. godine. Nakon toga je predmet 5 godina stajao na Vrhovnom sudu, dok Vrhovni sud 2020. nije potvrdio tu odluku. Nakon toga je 3 godine Županijski sud u Zagrebu odgađao izvršenje odluke radi bolesti osobe. I po... Zašto mi prekidate? Pa jeste prekidali, ja sam sad izgubio. Kolegice Vidović Krišto, ajde molim vas. Postavili ste pitanje, ajmo stišati ton, smanji tenzije, nek gospodin odgovara. Dakle, nakon toga je osoba podnijela zahtjev za nepravu obnovu kaznenog postupka iz članka 498 stavak 4 zakona o kaznenom postupku. I sudsko vijeće koje sam predsjedavao je cijeneći okolnosti da se radi osobi koja ima 78 godina, koja je teško bolesna, koja je od 70.000 kuna za koje je inkriminirana vratila 68.500 kuna i preinačilo presudu na način da bezuvjetna kazna zatvora postane, da se pretvori uvjetnu osudu. Da je tako u sličnom predmetu, vrlo je teško to uspoređivati, neka kako vi to navodite, obična osoba podnijela takav zahtjev, bilo bi odlučeno isto, a posve čisto je konfabuliranje vaše da sam znao da se to radi o majici šefa zagrebačkog HDZ-a. Pa šta? I da se radi, pa šta? To, kad vi mene pitate, to je vaš tijek misli. To je vaš način razmišljanja, a ne moj. Znači. Hvala vam. Sljedeća replika, kolegica Orešković. Samo malo. Kolega Dodik. Kolega Dodik i kolegice Kekin. Ajde, molim vas. Ok, ali ako ne možete sjediti jedan kred druga, razmijestite se ili se smirite. Pa čemu sad ovo? Prihvaćam vaš stav. Možemo dalje. Kolega Dodik. Kolegice Oreškov, izvolite. Zahvaljujem. Uvaženi suce Turudiću, ja bih vas pitala kako bi u vašoj sudnici, vi kao sudac, ocijenili iskaz bilo okrivljenika, optuženika ili čak svjedoka, koji bi na postavljeno pitanje o kavi sa Josipom Rimac dao odgovor kakav ste vi dali na ovom odboru. Vi ste na izričito postavljeno pitanje rekli da ste Josipu Rimac primili kao predsjednik suda. Ona je tada bila državna tajnica. Međutim, javno objavljeni podaci i svjedoče o tome da ste
se vi s njom sastali u kafiću u centru grada 2015. godine. Dakle, fulali ste mjesto, fulali ste vrijeme, fulali ste ulogu u kojoj se Josipa Rimac tada nalazila. Ona je već 2015. godine bila pod istragom i sama je izjavila da je s vama u prijateljskim odnosima. 2020. godine, kada ste joj doista primili kao predsjednik suda, već je bila dobro poznata u javnosti kao netko sa kriminalnim dosijeom, a vi ste izjavili da se ne sjećate povodom kojeg predmeta je kao tadašnja državna tajnica intervenirala. Dakle, moje pitanje je kako biste ocijenili vlastiti iskaz dan na ovom odboru, da ste sudac u sudnici koji ocjenjuje vjerodostojnost tog iskaza. Vi ste postavili pitanje kao da ste sutkinja, ali niste. Dakle, ja sam govorio istinu. Odgovarajući na pitanje zastupnice Benčić, ja sam rekao istinu, pisao sam kronologiju onako kako je bila. Drugo, nemam šta oduzeti ni dodati. Ako se vama ne sjeća odgovor, žao me. Kolega Mlinarić. Hvala lijepo, predsjedavajući. Gospodine Turudić, znam iz vaše biografije da ste bili hrvatski branitelj. Kao predsjednik centra, dr. Ivana Šretera, ne znam jeste čuli da sam to osnovao, 9 kaznenih prijava smo odnijeli na DORH. Pravni zastupnik centra je vaš, na koji vi aplicirate mjesto, čovjek koji je bio glavni državni odvjetnik, Berislav Živković. On radi kaznene prijave. Odnijeli smo 9 kaznenih prijava. Recite mi što mislite i što mislite poduzeti ako budete glavni državni odvjetnik što se tiče kažnjavanja ratnih zločina, ako znamo da oni ne zastarijevaju. Nažalost, doživljavali smo kad smo nosili kaznene prijave za pojedinačne ljude koji bi mogli biti dostupni hrvatskoj javnosti, ne da su u Republici Srbiji, nego u drugim državama gdje bi se moglo napraviti puno više, pa smo znali dobivati neke čudne odgovore da oni za te već, za taj pojedinačni slučaj, konkretan zločin, znači da oni to već znaju 10 godina, a nažalost nije se dogodilo da je poduzeto da ti ljudi budu izručeni Republici Hrvatskoj i da budu suđeni za ratni zločin koji su neminovno počinili, koje smo dokazali sa dokumentacijom popratnom. Svaka kaznena prijava koja je donešena u DORH, 9 do sada, je donešena sa njihovom dokumentacijom, ne na ono rekla kazala, neko je vidio, čuo u birtiji, nego sa dokumentima, njihovim dokumentima i predano je u DORH. Hvala. Recite mi što ćete poduzeti u pitanju ratne zločina, hoće li se nešto promijeniti? Hvala vam, izvolite. Ja mogu se složiti sa vašom konstatacijom koja izvira iz cijelog pitanja da nismo dovoljno učinili procesuiranju ratnih zločina. I to kako ratni zločin sa obje strane, znate. Jedino što je slučaj, što se zapravo hrvatski eventualni počinitelji ratnih zločina u lošoj poziciji, zato oni su svi ovdje. Oni su mahom žive u Hrvatskoj, dok oni sa druge strane većinom žive u Srbiji i Srbija ih jednostavno ne predaje nama, ne izručuje ih Hrvatskoj. Pažljivo ću proučiti kaznene prijave koje ste podnijeli i sigurno ću po njima postupati. Jednako sam senzibiliziran za pitanje ratnih zločina kao što ste i vi, vjerujete mi na riječ. Sljedeća replika, kolega Zekanović. Poštovani gospodine Turudić, vidim da baš kolegica Benić nije zadovoljna s odgovorom. Dakle, dva pitanca. Prvo pitanje, hoćete li onako plašljivo, kao što je to radila Zlata Hrvoj Šipek, reagirati na napade, pogotovo lijeve oporbe, ali ponekad i one kvazi desne, koji predstavlja kolega Troskot, ili ćete štititi autonomiju rada vaše institucije koje ćete sutra predstavljati, ja se nadam. I drugo pitanje, hoćete li, ako dođete u tu poziciju, zaustaviti curenje informacija, jer nečuveno je da prvo dođu kamere negdje, a onda tek postupa policija. Odgovor na prvo pitanje, kad sam bio predsjednik Županijskog suda, štitio sam ugled i dignitet i institucije i sudaca Županijskog suda, tako naravno namjeravam nastaviti i molim da sad ću reći pa više neću ponavljati, da ne moram svaki put govoriti ako budem imenovan, dakle sve što govorim je kondicionalno ako budem imenovan, da iz tehničkih razloga da to skratimo. Što se tiče tog famoznog curenja informacija, sad je u zakonodavnoj proceduri izmjena kaznenog zakona u članu 307 kojeg slušao sam djelomično svog prethodnog kolegu. Jedna je tu stvar. 2008. godine, kad je donesen zakon o kaznenom postupku,
i izvidi i istraga su bili tajni. Odlukom Ustavnog suda istraga je postala nejavna, izvidi su ostali tajni. U članku 307 Kaznenog zakona imate kazneno djelo povreda tajnosti podataka. Dakle, ostala je jedna rupa. Ostala je rupa, ako istraga nejavna, onda nije tajna i zakonodavac je, po mom mišljenju, sada samo želi sanirati postojeću situaciju. Što se tiče izmjene tog zakonskog članka, mislim da je to u redu. Postoji istraživanje Europskog suda za ljudska prava, predmetu BEDA protiv Švicarske. Europski sud za ljudska prava je provjerio situaciju, kakva je situacija u 30 zemalja Europske unije i šire. Među to, kad kažem šire, to je bilo, tu je i Azerbejdžan, Moldova, SAD. Svih 30 zemalja imaju takvu zaštitu. Od tih 30 zemalja, 7 zemalja ne, je isključila novinare, dakle da su novinari moguće počiniti tih kaznenih djela, 23 zemlje kažnjavaju i novinare. Mislim, hvala. Sad obrnuto rekao. Kolega Sačić. Hvala vam, poštovani predsjedniče i poštovani naši uvaženi suče Visokog kaznenog suda i kandidate za glavnog državnog odvjetnika. Ja sam prije svega impresioniran činjenicom da ste vi sa ovakvim svojim stručnim znanjem, pravno-teorijskim, dogmatskim, osobito bogatom stručnom sudačkom praksom i menadžerskom u pravosuđu odlučili se kandidirati za jednu ovako značajnu državnu represivnu dužnost. To je jedan novum, to do sad u Republici Hrvatskoj koji nismo imali. To je za mene prilično iznenađujuće, ali na neki način intrigirajuće, jer uvijek smo mi iz policije, krim policije, pa i državnog odvjetništva od uvijek, od našeg studija koji smo zajedno pohađali, vidjeli sebe nasuprot one druge stranke ili potencijalnog počinitelja kaznenog djela, a iznad nas nekako su sudačke dužnosti i suci bili. I uvijek je to bilo da trebaš prvo ostvariti sve zakonske uvjete da nekoga optužiš, kazneno prijaviš, ali i uvjeriš suca da se na pravom tragu. E sad smo mi došli u poziciju da će upravo sudac, danas, sutra, moguće da, moguće ne, biti u prilici da on sam cijelu tu hijerarhijsku državno odvjetničku strukturu sa svim svojim bogatim iskustvima i znanjima i onim pozitivnim koje je sam imao priliku gledati kod državnih odvjetništva i onim negativnim, da on to vodi i da procesuje. To samo po sebi trebalo bi biti garancija da ćemo bitni iskorak u kvaliteti rada državnog odvjetnika imati. E sad, pitanje je kratko, da li i kako ćete se vi, meni je to jasno, ali kako ćete se eventualno odbraniti od nekakvih poziva, nekakvih moćnika? Da li je to uopće suvislo danas? Ja znam privatno da prema vama to nema, da ste imuni na takve pozive, ali da li možete uvjeriti hrvatsku javnost da s vama neće niko reći halo, hvala, čuj, daj mi to griješi. Hvala. Mislim da je činjenica da sam sudac, da sam 30 i koliko godina sudac, da je to komparativna prednost u odnosu na moju kandidaturu. Sada se provodi državno odvjetnička istraga. Ja sam 2 godine bio sudac istrage kad je bila sudska istraga. Što se ovog pritiska tiče i tog nazivanja, mislim da treba staviti naglasak da je ovo javni poziv za mjesto glavnog, ali državnog, na riječi državnog treba staviti naglasak. To nije niti HDZ-o, niti SDP-o, nego je to glavni državni odvjetnik. Koje garancije dajem? Pa garancija mogu biti jedino moje prethodne odluke. Ako pogledate u kojim se profilima ljudi radilo, vidjet ćete da ima svih političkih opcija, da ima svih vjera, nacionalnosti i da nikada nisam se vodio takvim kriterijima, nego kriterijima struke. Drugu garanciju, osim svoje riječi, ja vam ne mogu dati. Hvala.